svima, dobrodošli u ženski svijet, ja sam Ana, a u ovom videu ćemo pričati o jačanju imuniteta. S obzirom da nam je ljeto nažalost pri kraju i da nam na vrata kucaju škole i vrtići, moramo se dobro pripremiti za razdoblje prehlada koje idu zajedno sa time. I zato sam vam odlučila snimiti video sa savjetima za jačanje imuniteta kod djece koje vi samo trebate primjenjivati svaki dan. A pokazat ću vam i 5 najboljih proizvoda za jačanje imuniteta koji su preporučili farmaceuti iz ljekarne Prima Farmacija. Pa krenimo sa jačanjem imuniteta. Za početak ono što trebate napraviti je svom djetetu osigurati dovoljno sna. Znači, pobrinite se da dijete dovoljno spava. Djeca u vrtićkoj dobi trebaju spavati barem 10 do 11 sati. Osim što im to je potrebno za psihički i fizički razvoj, sigurno će im organizam se onda moći boriti i protiv raznih virusa i bakterija. Pripazite da djeca svakodnevno unose dovoljno tekućine u organizam i putem hrane i općenito u obliku napitaka. Najbolje naravno da piju vodu ili voćne sokove, ali ne one umjetne, nego ako ste im sami napravili voćni sok i mlijeko. Za jak i zdrav imunološki sustav vrlo je važno da dijete ima uravnoteženu prehranu. Ono što svakako trebate uvrstiti u svakodnevnu prehranu djeteta je naravno svježe voće i povrće, cjelovite žitarice, orašaste plodove, sjemenke i grah. Ono što svakako doprinosi jačanju imuniteta i što stvara ravnotežu između dobrih i loših bakterija su probiotici. Njih uvijek možete pronaći u dućanu, tako da se pobrinite da djeca svaki dan barem jedan probiotik popiju. Isto tako, za dobar obrambeni mehanizam potrebne su i omega-3 masne kiseline. Njih možete pronaći u laninom ulju, ribama, orašastim plodovima i pistacijima. Svakako kroz razno voće, povrće i jela koje im svakodnevno kuhate, pobrinite se da unose dovoljno vitamina i minerala. Ako ih kroz hranu ne unesu dovoljno, svakako mogu unijeti i kroz ove proizvode o kojima ću vam sada malo kasnije još ispričati. Svakako pokušajte izbjegavati antibiotike, naravno nećete sad odbiti antibiotika ako je djetetu prijeko potreban i ako je to jedini lijek koji ga u tom trenutku može izliječiti, ali pokušajte ga što prirodnije liječiti i što manje antibiotika mu davati jer mu to zapravo oslabljuje imunitet. I za kraj ono najbitnije je rekreacija i boravak na svježem zraku. Znači ono što je najbitnije je da dijete boravi što više na svježem zraku jer će tako stvoriti najbolji obrambeni mehanizam. A rekreacija se isto tako preporuča čim dijete stane na noge što više da trči, skače, igra se i to što više ako je moguće na svježem zraku. E sada kako nam je stiglo vrijeme vrtića i škole, znači da se pojačavaju mogućnosti oboljenja od bakterija i virusa jer u školama i vrtićima je jako puno djece i tamo se to najčešće širi. Tako da bi djetetu svakako trebali još jače pojačati imunitet, a to možete uz neke od ovih proizvoda. Ovo su sve prirodni stimulatori imunološkog sustava. Na vama je da izaberete koji ćete koristiti, nema neke posebne razlike, nego eto koji vam se najviše sviđa, taj odaberite. Pa idemo redom. Prvi nam je ovaj imunoglukan, beta-glukan, koji kažu da je najjači za dječji imunitet. Ja ću vam sada reći par detalja najbitnijih vezanih za ovaj imunoglukan sirup. Naravno, pročitat ću ih. Radi se o tome da potiče aktivnost imunoloških stanica tako što pojačava prvu liniju obrane organizma. Najznačajniji je imunostimulator koji se djelotvornim pokazao kod čestog pada imuniteta, čestih infekcija kao zaštita od viroza. Sadrži vitamin C koji doprinosi jačanju imunološkog sustava. Radi njegov boljeg učinka, uzima se ujutro na tašte, a može se koristiti neprekidno i do 6 mjeseci. Imunoglukan sirup osnažit će dječji imunitet, povećati razinu energije i što je najvažnije spriječiti viroze, gripe i prehlade. Sljedeći po redu nam je ovaj Imun 44. On je snažna formula za imunitet i bolje učenje. Neke važne značajke kod ovog tekućeg dodatka prehrani su da doprinosi jačanju funkcije imunološkog sustava, ima snažno protuvirusno djelovanje, pomaže kod gripe, prehlade i kašlja te smanjuje upalne procese. Odličan je izbor želite li dijete zaštititi od čestih infekcija, ojačati mu imunitet i podići razinu energije. Sljedeći po redu nam je
ovaj Floradix Kinder Vital, to je tonik za više energije i za bolji imunitet. Ovaj tonik je dodatak prehrani koji je namijenjen za djecu iznad 3 godine starosti, znači oni najmlađi ga baš i ne mogu koristiti. Preporučuje se kod nepravilne i loše prehrane, siromašne nutritivnim vrijednostima, posebice iz voća i povrća. Poboljšava opće stanje organizma, daje snagu, poboljšava koncentraciju, jača imunitet i doprinosi normalnom rastu i razvoju kod djece. S obzirom da su u njemu prisutni voćni sokovi, ima ugodan prirodni okus zbog čega ga djeca rado uzimaju, a važno je, kaže se tu, da napomenuti da tonik ne sadrži laktozu, bojila niti konzervanse. Sljedeći po redu nam je ovaj Farmakol Immunal Pip Plus medno-propolisni sirup. Znači, radi se o matičnoj mlječi i propolisu za veću otpornost na infekcije. Preporuča se za jačanje imuniteta kod djece i zaštitu od zimskih viroza. Poznat je po svojim svojstvima za jačanje imuniteta i zaštitu od infekcija, djeluje protuvirusno, protubakterijski i protugljivično. Snažno je sredstvo obrane organizma od gripe i prehlade, a matična mlječ koja se u njemu nalazi se preporučuje u stanjima umora, gubitka teka i psihofizičkih napora. Jača organizam, poboljšava krvnu sliku i bogat je prirodni izvor vitamina C. I zadnji po redu su nam ovi Salvit Multi, multivitaminski bomboni za više energije u školi i u vrtiću. Znači, ovdje se vitamini i minerali nalaze u obliku malih bombončića, što je za djecu posebno interesantno, pa ih ne morate nagovarati da ih konzumiraju. Ovi gumeni bomboni su korisna dopuna vitamina i minerala koji su važni za jačanje imuniteta i poboljšanje zdravlja djeteta, a s obzirom da su finoga okusa, djeca ih obožavaju. Sve ove proizvode možete naravno naručiti i kupiti u online ljekarni Prima Farmacija. Ako još uvijek ne znate kako bi obavili online kupnju i kako se to radi, svakako pogledajte moj video online shopping gdje sam vam sve detaljno objasnila. Online kupnjom, osim što štedite svoje vrijeme i ne trošite vrijeme na putovanje negdje u ljekarnu ili dućan i ne trošite vrijeme na čekanje u redovima, ostvarujete i dodatne popuste. Vama svakako puno hvala na gledanje ovog videa, jačajte imunitet svoje djece uz ove savjete koje sam vam rekla u videu, znači pazite na to i naravno za kraj im još svaki dan dajte jedan od ovih proizvoda koji će sigurno još dodatno ojačati imunitet. Držim vam fige da vas sve boleštine ovog svijeta koje će sada biti u školama i vrtićima zaobiđu i nadam se da će vam ovi moji savjeti iz ovog videa pomoći. A vas molim da lajkate ovaj video, dijelite ga i pretplatite se na kanal Ženski svijet. Ogromna pusa svima, bok!